Idemo dalje. Na redu je naša prva današnja panel rasprava. Kratki uvod. Stanovništvo Hrvatske je u opadanju i do kraja desetljeća gotovo će trećina stanovništva Hrvatske biti starija od 65 godina. Živimo duže, da, ali imamo značajno niži broj zdravih godina u usporedbi s prosjekom u Europskoj uniji. Hrvatski zdravstveni sustav zaostaje kada je riječ o financiranju i o prilikama, a novi zdravstveni izazovi potiču nas na brže i agilnije odgovore usmjerene prema inovacijama. Kako ovo izazovno okruženje oblikuje svrhu zdravstvenog sustava? Odgovore na ova pitanja koja sam sada ovako postavila donosi dakle naša prva panel rasprava tijekom koje će nam naši današnji gosti pojasniti kako promjene u društvenom okruženju utječu na zdravstvene potrebe za 2030. S nama će danas biti Ena Vitlov, AstraZeneca, Business Unit Manager Biopharmaceuticals, potom specijalistica javnozdravstvene medicine iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar Maja Vajagić, zatim ravnatelj Kliničke bolnice Dubrava Ivica Lukšić, potom direktor Udruge poslodavaca u zdravstvu Hrvatske Dražen Jurković, te predsjednica Povjerenstva za javnozdravstvenu djelatnost i članica Izvršnog odbora Hrvatske liječničke komore Vesna Štefančić-Martić. Raspravu će voditi Mario Dukarić, direktor u Val grupi. Panelisti su ovdje, poštovanje, dobar dan, dobrodošli na pozornicu i moderator panela je ovdje. Uživajte. Hvala, dobar dan svima i lijep pozdrav svim mojim današnjim panelistima. Evo, čuli smo, društvene okolnosti su puno drugačije nego prije 30-ak godina kad je kreiran naš zdravstveni sustav. Koje stare postavke trebamo kritički preispitati i koje su promjene nužne u razmišljanju, odgovorit će nam danas naši dragi gosti panelisti. Pa krenimo u ovu raspravu s pacijentima na prvom mjestu. Stoga prvo pitanje je najprije za vas, gospođo Vagić. Gdje je pacijent danas? Dosad je zdravstveni sustav bio usmjeren na koliko dugo živimo, a ne koliko dobro živimo. Je li nam potrebna promjena paradigme u kojoj će nam zdravlje i zdravije društvo biti željeni ishod, a prema kojem onda dizajniramo zdravstveni sustav? Dobar dan svima i hvala na pitanju. Da, činjenica je danas da u ovom svijetu gdje se zapravo zdravstvo i tehnologija i medicina razvija neslučajnim brzinama i širinama, i ovo što je rekla doktorica Kos, da pacijent treba biti u središtu, zapravo se pitamo da li to sve dođe do pacijenta, kad treba, gdje treba i sa najboljim ishodima. A ono što se pojavljuje su i novi modeli koji ne odnose se samo na razvoj tehnologija, nego se odnose na to da je skrb koju zdravstveni sustav pruža mora biti usmjerena na osobu. A to je ono što smo već čuli, samo da parafraziram, na ono što pacijenti očekuju. I ono što je najvažnije za njih da oni promijene sebe, svoje navike, možda čak i okruženje da bi postigli ishode. Htjela bih ovdje kratko spomenuti jedan primjer velikog javnozdravstvenog izazova koji je debljina. I prekomjerna tjelesna težina, znamo da je danas 2/3 naše odrasle populacije suočeno sa tim izazovom i zapravo tu više ne pričamo o prevenciji, ovdje pričamo sad već o liječenju i o tome bi trebali zapravo najviše pričati sa građanima i sa pacijentima, već nažalost o tome koje su njihove prepreke i koje su njihove zapravo potrebe za rješavanje tih problema. Skrb usmjerena na osobu definitivno u svim situacijama, bolestima i komplikacijama definira čovjeka kao osobu i uključuje tu osobu s kojom se razumijemo, koja je educirana i s kojom imamo povjerenje, uključuje u suodlučivanje i stvaranje plana liječenja, odnosno plana postizanja ciljeva, znači jedne osobe, i dokazano je da takvi modeli utječu onda i na cijelo stanovništvo. Hvala. Hvala vam na vašem promišljanju i bit će nam zanimljivo čuti što ima za reći gospođa Ena Vitlov ispred kompanije AstraZeneca. Svjedoci smo digitalne transformacije društva, a zdravstvo je jedno od posljednjih koje je ušlo u taj proces. Kako farmaceutska industrija može pomoći u stvaranju digitalnog okruženja koje utječe na bolje rezultate liječenja i osigurava veću dugoročnu financijsku održivost sustava? Hvala i dobar dan, hvala na pitanju. Pa ja bih rekla da Astra kao globalna inovativna kompanija zapravo ima odgovornost
sukreirati agilne i digitalne zdravstvene sustave, neovisno o zemlji u kojoj je prisutna. Tako da bilo kakav napredak u smislu tehnologije kompanija u isto vrijeme želi partnerski podijeliti i integrirati u lokalne zdravstvene sisteme. Ono što je važno za reći, ako pogledate put razvoja lijeka, nekada je trebalo 12 do 15 godina dok nova molekula dođe na tržište, ali s obzirom da se već neko vrijeme umjetna inteligencija koristi u procesu razvoja lijekova, sada je potrebno dvostruko kraće vrijeme da inovacija dođe do bolesnika. To je sjajno za bolesnike. S druge strane, naši zdravstveni sistemi moraju biti otporniji i spremni na brzinu kojom nove stvari dolaze. Neke od primjera koje mogu dati gdje nam digitalizacija može uvelike pomoći u donošenju boljih odluka su, na primjer, digitalni registri, gdje putem podataka koje možemo analizirati možemo bolje predvidjeti tijek neke bolesti, ishode za bolesnika i naravno napraviti samo bolju analizu naših i financijskih odluka u liječenju tih bolesnika. Druga stvar su real world evidence, znači znamo da studije uključuju određenu populaciju bolesnika, a populacija bolesnika u stvarnom životu je puno šira, puno heterogenija i procjenjivanjem učinka terapeutskih postupaka u takvim skupinama bolesnika zapravo nas vodi do boljih kliničkih odluka, ali i value-based modela u smislu financiranja takvih terapija koje su dugoročno isplative zdravstvenom sustavu. Treće, ono što je isto sjajno je zapravo analiza tih ogromnih skupina podataka gdje nam umjetna inteligencija jako puno može pomoći. Primjerice, AstraZeneca je izradila jedan prediktivni model na 10-godišnjem periodu koji analizira populaciju unutar 8 velikih zemalja, između kojih je i Brazil, Amerika, Australija i zapravo predviđa koliki postotak bolesnika će za 10 godina od 2022. kada je model pokrenut imati napredni stadij kronične bubrežne bolesti. I ono što je uočeno je da će 16,5% populacije tih zemalja, odnosno 125 milijuna ljudi imati kroničnu bubrežnu bolest u uznapredovalom stadiju, a troškovi njihovog liječenja koji su dijaliza, transplantacija i brojna druga suportivna terapija će dosegnuti 185 milijardi dolara. Dakle, također podatak koji je iz tog istraživanja proizišao je zapravo u 10-godišnjem periodu 25% povećanje broja oboljelih od kronične bubrežne bolesti, što ukazuje na jednu epidemiju koja je vrlo tiha, vrlo neprimjetna, ali koja će biti izuzetno skupa za zdravstvene sisteme. I takvi modeli pomažu i kompanijama, ali i zdravstvenom sistemu da se pripremi, da ranije dijagnosticira bolesnike, da ranije počne liječiti kako bi izbjegao lošije outcome i kako bi izbjegao zapravo puno skupih procedura koje su možda i nepotrebne ako dovoljno rano krenemo. Evo, zanimljivo iskustvo jedne velike multinacionalne kompanije, a s nama je danas i Dražen Jurković ispred Udruge poslodavaca u zdravstvu Hrvatske, pa ću se nadovezati sad na ovo iskustvo sa pitanjem za vas. Je li trenutak za temeljnu promjenu promišljanja o javnom zdravstvu kao investiciji, a ne trošku? Ovisi s koje strane gledate. Ako gledate s aspekta ministra financija, to je moje iskustvo, to je zdravstvo uvijek trošak. A gledate s aspekta zdravstva, zdravstvene administracije, ministara zdravstva, zdravstvo je sigurno ulaganje. Ono što je činjenica, ako gledamo u realnim brojkama, Hrvatska još uvijek ne ulaže dovoljno u zdravstvo. Premda mi imamo 16,5% izdvajanje danas iz dohotka, koje je među najvišim u Europi. Ako gledate ukupni iznos sredstava koje Hrvatska po stanovniku izdvaja, mi smo negdje pri dnu Europske unije. Dakle, mi izdvajamo negdje sada oko 1300-1400 eura po stanovniku, dok recimo susjedi Slovenci već izdvajaju duplo više. Jedna Austrija izdvaja preko 5000 stanovnika, preko 5000 eura, dok Sjedinjene Države su negdje već iznad 11.000 dolara po stanovniku. Zašto je to bitno? To je bitno zbog toga što su svi danas inputi vama na europskoj i svjetskoj razini. Dakle, ako ćete kupiti neki dijagnostički
aparat, intervencijski aparat, ako ćete lijek neki, ako ćete neki implantat i tako dalje, dakle vi plaćate jednako cijenu kao što plaćate u Sloveniji, kao što plaćate u Austriji, kao što plaćate u Njemačkoj. Dakle, zdravstvo košta. Zdravstvo košta, to je sigurno nešto od čega moramo krenuti. No, međutim, sa druge strane, kad pogledate kvalitetu liječenja, dakle, kvaliteta je vrlo bitna. Dakle, da li vi svoju kazuistiku rješavate odmah, rješavate kvalitetno ili na neki način proizvodite neke slučajeve sa medicinskim posljedicama, onda to košta daleko više. Ako gledate s tog aspekta, onda sigurno da je zdravstvo investicija, jer vi proizvodite zdravog čovjeka koji proizvodi novu dobit. I zdravstvo jednostavno mora biti investicija. Ali ono što bi još skrenuo tu pozornost, u Hrvatskoj je vrlo važno povećati izdvajanja za preventivu. Dakle, 1 kuna ili 1 euro uložen u preventivu štedi 10 eura uloženih u kurativu. Hrvatska ima jako dobar sustav javnog zdravstva, ima jako dobar sustav primarne zdravstvene zaštite, no međutim, preventiva nam, ako pogledate svi pokazatelji, nije dobra. Dakle, mi smo među najdebljim nacijama, mi najviše pušimo, mi najviše pijemo. Dakle, to su oni predisponirajući faktori koji zdravstvo na neki način impliciraju da zdravstvo u budućnosti čine troškom. Dakle, tu moramo učiniti puno više. Dakle, vaš odgovor na moj odgovor na vaše pitanje, zdravstvo je svakako investicija. Zdravstvo je investicija u zdrave građane, zdravstvo je investicija u budućnost, ali isto tako sa druge strane moramo biti svjesni da zdravstvo košta sve više i više i zdravstvo će koštati sve više i više. Znači, velik dio trenutnog tereta bolesti zapravo možemo i izbjeći. Znači li promjena paradigme onda i veći fokus na primarnu i sekundarnu prevenciju? Intervenirati što je ranije moguće, tamo gdje se bolest može izliječiti ili kontrolirati u fazama u kojima je opterećenje sustava na osobi minimalno. Kako vi to komentirate? Evo ga, gospođo Štefančić-Martić. Hvala vam lijepa. Evo, prije svega, želim istaknuti da su i primarna i sekundarna razina prevencije od izrazite važnosti. I uopće zapravo nije pitanje trebamo li ulagati u prevenciju. To je svima dobro znano, još da, jako jedna stara doktrina koja je pokazala ovo što je i kolega spomenuo. Međutim, uvijek se postavlja ključno pitanje zašto uistinu onda ne ulažemo u preventivnu djelatnost? Zašto onda u Hrvatskoj izdvajamo do 3% sredstava koja bi zapravo mogla promijeniti 150%. Što je uzrok tom disbalansu? Svima je dobro poznato da je primarna prevencija koja se osniva na tome da se ulaže prije nastanka bolesti u osobu, ulaže se u njegovu zdravstvenu edukaciju, promiče se njegovo zdravlje, osoba dobiva cjepiva koja ga štite od zaraznih bolesti. Ključno je pitanje kod primarne prevencije zašto imamo u Hrvatskoj javne politike, imamo okvire koji propisuju određene postulate. Zašto nismo uspjeli dostići u cijelosti ono što smo htjeli? Zašto se još uvijek neki roditelji odlučuju na necijepljenje djece prema obveznom kalendaru? Zašto još uvijek pušimo? Zašto previše jedemo? To su sve nekakve stvari koje su zapravo s jedne strane individualna odgovornost, ali postaju i odgovornost cjelokupnog zdravstvenog sustava u onom trenutku kad takvih pojedinaca ima jako puno. Sekundarna prevencija, kad već bolest nastane, koju nažalost nismo uspjeli izbjeći, je isto tako važna i ona troši najviše. Zapravo i tercijarna, apsolutno, ali to je ono što mi vidimo kao pacijenti, kao građani, kao korisnici zdravstvenog sustava. Sekundarna prevencija je nešto u što također pravodobnim, adekvatnim ulaganjem možemo dostići cilj, a to je da imamo zdrave pojedince koji unatoč bolesti mogu doprinositi ovom sustavu. I sad ono što sam spomenula na početku, pitanje zašto to nismo učinili. Neki bi rekli da je to s jedne strane nedostatak ili potreba za puno jačom voljom, ne samo političkom, nego i zdravstvene administracije i drugih ključnih aktera, ali postoji još jako veliki niz faktora zbog kojih to nismo uspjeli dostići. Vjerujem da će ova konferencija pružiti odgovore na neka od tih pitanja. Hvala vam.
Evo, gospodin Lukšić je cijelo vrijeme strpljivo čekao na red, pa bi sad bilo zanimljivo čuti i njega iz pozicije ravnatelja jedne kliničke bolnice. Kako je zapravo vaše razumijevanje o tome bolnice danas u odnosu na ono što su bolnice zapravo bile u prošlosti? To je pitanje koje bi tražilo jedan veći elaborat. Međutim, gledajte, iz ovog što je do sada već rečeno, vidimo kompleksnost sustava i vidimo važnost ulaganja u taj sustav i, rekao bi, racionaliziranje cijelog procesa. Definitivno da u vremenu u kojem živimo, u kojem pratimo tehnološki napredak, često puta puno veći i puno brži nego što zapravo očekujemo, i primjenu tih metoda i alata u našoj svakodnevnoj kliničkoj praksi definitivno mijenja ulogu i bolnica kao mjesta gdje se, znači, provodi proces liječenja. Sigurno je da tu participiramo, nemamo mi drugačije probleme, možda imamo nešto više problema s obzirom na našu prošlost, naše uređenje u kojem smo živjeli, u kojem je stvaran sustav javnog zdravstva dugo godina. Međutim, dio problema je zajednički s ostalim razvijenim svijetom i ostalim zdravstvenim sustavima u Europskoj uniji. Definitivno je da će se bolnice mijenjati puno brže i da će oni postati centri visoke tehnološke primjene, dakle suvremenih tehnoloških dostignuća u mnogim segmentima, to je i danas, što će bitno utjecati zapravo na cjelokupnu organizaciju. Neke, možda je i nedavna pandemija, dakle, to akcelerirala u mnogim segmentima, možda je neke procese ubrzala, možda svima nama koji jesmo u sustavu nešto što je prije bio doktrina, nešto što je bio i što je u mnogo čemu temelj i liječničkog umijeća i edukacije u procesu stvaranja novih zdravstvenih djelatnika. Danas se to mijenja. Danas postaje uz pomoć tehnološkog napretka, uz pomoć alata koje nismo imali prije, postaje nam dostupno i postaje nam svakodnevno u našoj praksi. To je nešto što će definitivno mijenjati, vjerujem, koncept liječenja. Vjerujem da ćete se i vi svi, a i naši gledatelji u publici složiti kako je financijska održivost zdravstvenih sustava veliki izazov s obzirom na ograničena sredstva s jedne strane i na sve veće zahtjeve korisnika zdravstvene zaštite s druge strane. Kako AstraZeneca pristupa pronalaženju rješenja za podršku održivosti zdravstvenih sustava i u kojoj mjeri kompanija surađuje sa zdravstvenim upravama u Hrvatskoj? Pa evo, danas smo puno puta čuli da populacija stari, sve smo stariji, a kad smo sve stariji često smo i sve bolesniji, tako povećava se zapravo udio i kroničnih i onkoloških bolesti koje treba liječiti. Nastavno na ovo što smo sada čuli, po meni je pitanje kada ih treba otkriti i kada ih treba liječiti. I svega rečenog čuli smo i da je prevencija i rana dijagnostika užasno važna. I ja bih rekla da je uloga industrije užasno važna. Užasno je važno rano i partnerski surađivati sa institucijama i regulatornim tijelima, baš kako bi našli najbolji trenutak za pacijenta. A najbolji trenutak znači što ranije otkrivanje bolesti, što ranije i što učinkovitije liječenje bolesti kako bi bolesnik imao bolje ishode, a zdravstveni sustav zapravo manje troškove u konačnici. Ima stvarno puno primjera, ali jedan od recentnijih je recimo suradnja sa udrugama bolesnika. Udruge bolesnika fokusirane konkretno na žene oboljele od karcinoma dojke i jajnika. Zapravo smo jako ih suportiramo, puno radimo s njima upravo na tom osvještavanju. Lansirale su jednu interesantnu kampanju Ne zaboravi me, koja zapravo educira pacijentice, ali i općenito žene u važnosti BRCA 1 i BRCA 2 testiranja. Provodile su istraživanje na 442 pacijentice. Interesantno, ali na neki način i zabrinjavajuće je bilo za vidjeti da 80% te populacije ili nije znalo ili je znalo vrlo malo što to testiranje znači
i zašto je ono važno. S druge strane, 3/4 njih isto nije znalo kako u našem zdravstvenom sistemu pristupiti takvom testiranju. To vam zapravo govori o tome da pacijenti nekad, nažalost, znaju biti zaglavljeni u toj kompleksnosti našeg sustava i mislim da je uloga svih nas da im taj put olakšamo, da ih educiramo, da ulažemo u screening, dijagnostiku, prevenciju, ali i u dolazak inovacija koje tim bolesnicima i njihovim obiteljima zbilja mogu ponuditi kvalitetu i dugovječnost o kojoj smo danas jako puno govorili. Hvala vam. Vratit ćemo se još malo u kliničku bolnicu Dubrava. Jer ravnatelji bolnica su danas važan dionik u promjeni paradigme zdravstva. I pitanje je zapravo trebamo li danas više nego ikad da ravnatelji budu više menadžeri, a manje zapravo liječnici? Pa gledajte, to je pitanje koje možete i jednostavno odgovoriti, ali zapravo pitanje što vam je fokus. Ako je u fokusu profit, onda menadžeri. Ako je u pitanju pacijent, dakle proces liječenja, a što vjerujem da je svim liječnicima primarno, onda je to dobije na kompleksnosti taj odgovor. Definitivno da je upravljanje danas kompleksnim bolničkim sustavima izazovno, međutim ja bih rekao, vrijedan segment našeg društva je upravo javno zdravstvo i naši centri u koji se ne samo pruža visoko diferentna sekundarna tercijalna skrb, dakle najsofisticiraniji oblici liječenja, međutim ne smijemo zaboraviti da su to centri u kojima se educiraju naš zdravstveni kadar, dakle i tu je značaj javnog zdravstva vrlo veliki, jer živimo u vremenu u kojima se mnoge stvari mijenjaju i što je dobro, ali još uvijek u našoj zemlji, dakle, najsloženiji medicinski postupci, najsloženiji oblici liječenja provode se u velikim bolničkim centrima i uz taj specifičan oblik edukacije, jer je jedino tako i moguće educirati. Vi jednog kirurga možete stvoriti samo u operacijskoj dvorani, znači za stolom i u centrima gdje se provodi izvrsna medicina. Tako da, naravno, da upravljajući zdravstvenim sustavom, upravljajući velikim bolničkim sustavima, neminovno je, mi smo svi limitirani i vodimo računa i u financijskim okvirima u kojima se krećemo. Na jedan dio vi možete utjecati, na jedan baš i ne. Dakle, on je dio, imali smo i nedavno situaciju sa globalnim porastom cijena energenata, dakle tu dijelimo sudbinu sa svima. Prema tome, ja bih rekao da voditi ispravno taj sustav moramo dobro poznavati core business, dakle procese koji jesu i što je osnovna smisao zdravstvene ustanove, a to je liječenje pacijenata uz maksimalno racionalno korištenje svih oblika resursa. Da, nije nimalo jednostavno dati odgovor na ovo pitanje, ali ja ću ga pokušati još malo dignuti na jednu višu razinu. Pa gospodine Jurković, je li nam treba preko 60 bolnica i s kojom namjenom? A što vi mislite? Podijelite s nama vaše razmišljenje. Evo ja najviše volim to pitanje. I obično kad tako kažete da nam treba 60 bolnica, onda ljudi kažu da ovako malu zemlju pa ne treba, to je previše, jel tako? To je neki odgovor koji se logično nameće. E sad, šta znači 60 bolnica? Dakle, u 60 bolnica vam nisu samo kruške i jabuke, tu je još i neka vrsta povrća, kad to kažem. Dakle, to je neusporedivo. U 60 bolnica imate kliničke bolničke centre, 5 kliničkih bolničkih centara, imate kliničke bolnice, imate državne klinike, s druge strane imate opće bolnice, dakle imate 22 opće bolnice ili županijske bolnice i imate 30 specijalnih bolnica. E sad, ovdje je jedan sjajan ravnatelj jedne sjajne bolnice, profesor Lukšić. Njegova bolnica
I recimo talasoterapija opatija, koja je specijalna bolnica, isto sjajna bolnica, vam nemaju puno veze. Ništa se tiče menadžmenta, ništa se tiče financiranja, ništa se tiče kazuistike. Zato uvijek moje pitanje kad kažete 60 bolnica, treba precizirati. Dakle, kojih bolnica? Koje bolnice mislite da treba ukinuti? Ako govorimo o kliničkim bolničkim centrima, dakle, to je top hrvatske medicine. Imate ih 5, imate 5 sjajnih bolnica. Ja bih tu rekao nešto drugo. Dakle, treba, ali na koji način? Osobno, i evo reću to sad možda ne prvi put, ali ću se izložiti sad nekom riziku da me onako malo sjeckaju u javnosti. Ja bih recimo KBC Sestre Milosrdnice, Klaićevu, Merkur, tumore, traumu u Blatu. Nova sveučilišna bolnica. Zadržao bi Dubravu za istočni dio grada i Slavoniju, zadržao bi KBC Zagreb za središnji dio grada, Sveti Duh za zapad dole, a ove sve druge, jer mi u Novom Zagrebu, u Velikoj Gorici i cijeli južna Hrvatska nema kvalitetne tercijarne bolnice. Dakle, ulažemo u stare zgrade umjesto da napravimo novu sveučilišnu bolnicu, što su napravili recimo u Talinu. Europska sredstva, imali su 15 bolnica kao u Zagrebu, napravili su jednu, to je sjajna priča. Dakle, ako govorimo o kliničkim bolničkim centrima, napravio bi to. Ne bi ukinuo, nego bi objedinio. Ako govorimo o županijskim bolnicama, danas imate 21 županiju, imate 22 bolnice. Zagrebačka županija nema bolnice i što vi trebate imati? Ne smijemo zaboraviti što znači i da je jedna od bitnijih karakteristika zdravstvene zaštite dostupnost. Dakle, svaka županija mora imati svoju bolnicu, dakle morate ih imati najmanje 20. Imate svega 4 županije koje imaju 2 bolnice. Jel, to vam je gore Šibenik Knin, to vam je Ogulin Karlovac, to vam je Požega Pakrac i to vam je Vukovar, usput državna bolnica i Vinkovci. Dakle, možete spojiti eventualno te bolnice od kojih su neki, recimo, Knin i ova bile spojene. No, međutim, to je potpuno nebitno. Dakle, nema i viška. Zašto? Vi u svakoj bolnici morate imati 4 osnovne djelatnosti i OHBP. Zašto? Jer stvarate veći trošak. Pa nećete za neku frakturu lokotipiko pacijenta slati iz Gospića, ne znam, u Zadar i tako dalje. A sve druge djelatnosti, dakle, treba objediniti, treba napraviti centre izvrsnosti i u konačnici to je podložno analizi. Konačno, ako uzmete recimo dole regiju s koje sam ja, Gospić, Šibenik, Zadar, zašto? Jer ortopediju recimo raditi, hladni program i u Gospiću i u Šibeniku i u Zadru, može se raditi kompletno u Biogradu. Jel? Nešto drugo, dermatologija, ne znam, u Šibeniku, tako dalje, govorim sad na pamet. Dakle, to je podložno analizi. Dakle, nemamo previše bolnica, ali moramo provesti master plan, moramo donositi provedbe dokumente, moramo stvoriti centre izvrsnosti, moramo racionalizirati sustav, moramo objediniti znanje, opremu i prostor. To je što se tiče županijskih bolnica. Što se tiče specijalnih bolnica, tu vam je svaka bolnica posebna ponaosob. Tu ne možete čak uspoređivati ni 2 specijalne bolnice. Evo recimo, spomenuo sam Lovran, na primjer imate Lovran kao kliničku bolnicu, imate specijalnu bolnicu Rab. Potpuno različita kazuistika, dakle potpuno različiti uvjeti poslovanja, dakle morate analizirati svaku bolnicu ponaosob. Prema tome, moj odgovor je ne u konačnici, ali postoji bitna mogućnost i bitna potreba za racionalizacijom i novom organizacijom sustava. Spomenuli ste da javnost često reagira na ovakva pitanja, njima su to zanimljiva pitanja i zdravlja i zdravstva. Evo i čuli smo u uvodu ove konferencije da je jedna analiza, odnosno istraživanje prije parlamentarnih izbora pokazala da su građani ocijenili hrvatsko zdravstvo sa niskih 2,7 i tamo su istekli predugačke liste čekanja, nedovoljno brzu prilagodbu u korištenju tehnoloških postignuća, prikupljenih podataka, ali kako zapravo stvoriti preduvjete za još snažniju informatizaciju, povezivanje sustava, razvijanje novih funkcionalnosti unutar zdravstvenog sustava. Što vi kažete na ovo, gospođo Vagić? Pa da, evo, informatizacija je uvijek velika tema, ali moram reći da samo što naši građani, osim što ne vjeruju u zdravstvenom sustavu, čak percipiraju svoje zdravlje kao loše ili vrlo loše, to su OECD pokazatelji pokazali. I ono što bi informatizacija kod nas, koja je u jednoj dobroj situaciji, trebala dalje nastaviti jedan kontinuitet,
Znači da nema prekida, nego da on teče zajedno sa ovim velikim sustavima koji su nekako puno brži od nas. I drugo, da postaje sveobuhvatan. Mi pričamo i o zdravstvenom kartonu, informatizaciji bolnica, osnovnih djelatnosti koje su na visokoj razini. Ali postoje puno djelatnosti koje su se negdje izgubile, kako teče taj protok informacija, recimo kod medicinskih sestara, fizioterapeuta, timova javnog zdravstva u županijskim zavodima za javno zdravstvo. Znači, sveobuhvatnost je nešto što ipak mora imati tempo, jer dok mi nešto informatiziramo, možda je neka tehnologija već malo nestala iz vida. A ono što je zapravo osnova svega toga, osim naravno jedne komunikacije, integracije, zapravo dijeljenja informacija da bi pacijent bio u središtu i ta osoba koju sam spomenula, nužno je da krenemo sa razvojem i jednim ozbiljnim prikazom stanja u Hrvatskoj. Želimo znati istinu, želimo jedan objedinjeni i važan sustav koji se zove sustav praćenja i poboljšanja kvalitete zdravstvene zaštite, povećanja učinkovitosti. Ono što mi ulažemo u strukturu, vidimo li kakvi su procesi, vidimo li što radimo i vidimo li što za to dobijemo. Djelomično da, ali ja govorim o jednom sveobuhvatnom quality management sustavu i osnova za to je informatizacija, pogotovo u današnje vrijeme. Vidjeli smo predikcije, vidjeli smo artificial intelligence koja može vidjeti neke ispade na koje se brzo može reagirati u poboljšanju procesa i zapravo boljeg postizanja zdravlja za ljude. Tako da sustav kvalitete zdravstvene zaštite je nešto što se razvija i što će se razvijati. Sigurno da treba, puno se o tom priča, naravno, sigurno da uvijek može bolje, više, ali i taj sustav bi onda trebao čak pomoći i pacijentima da odlučuju gdje idu, kako idu, zašto idu. I liste čekanja bi trebale, po mom mišljenju, biti puno transparentnije. I još jedan kompleksnost u toj cijeloj priči je zapravo i kad vi imate listu čekanja i kad imate neki ishod, jednoznačan odgovor da je ta lista čekanja dugačka ili kratka iz jednog ili drugog razloga isto nije tako jednostavan. Zato što ishod ovisi o tome da li je neko došao na vrijeme, tako isto lista čekanja ovisi o više faktora. Naravno, ovisi o strukturi, ali ovisi o procesu, kako se ljudi upućuju i postoje li neka ograničenja. Tako da je informatizacija jedan od, ja mislim, prioriteta na kojim bi svi trebali raditi, ulagati znanja, razvijati znanja i definitivno ulagati resurse. Informatizacija je osnova ovog svega. Moramo znati što radimo i kako radimo, za što, a to je naravno povezano s ulaganjem, što je rekao. I što nadovezat ću se na doktora Jurkovića, zapravo ovakve analize bolnica moraju imati jedan in-place sustav praćenja kvalitete koji se uvijek mijenja i napreduje. Hvala. Evo, pokušavamo ovu kompleksnu temu sagledati sa svih stajališta. Za kraj ćemo se vratiti institucionalnoj razini. Evo, vlade su do sada zdravlje, obrazovanje, prijevoz ili recimo zelenu tranziciju promatrale zasebno, dok bi zapravo trebalo sve to holistički promatrati kao pokretače zdravlja. Treba li zdravlje biti dio svih važnih javnih politika s ciljem povećanja zdravih godina svih hrvatskih građana? Za kraj ovoga pitanja za vas, gospođo Štefančić-Martić. Da, odgovor je da. Poanta ove cijele priče je u tome, upravo leži u tome što Hrvatska ima zapravo jako dobre, kvalitetne javnozdravstvene politike. Mi kad otvorite stranicu nadležnog ministarstva, vi možete naći jako puno nacionalnih strategija, planova, okvira, strateških dokumenata, preventivnih programa, raznih strateških dokumenata koji zapravo definiraju određena područja. Mi smo svjesni potrebe da se na tim područjima radi. Mi znamo da je potrebno ulagati u sustav zdravstva. Znamo da sve to puno košta, znamo da bi trebali još više i da bi trebali jače. Međutim, ono što je poanta ovog mainstreaminga zdravlja kojeg ste spomenuli je da ta jedna paradigma i potreba da se zdravlje prepoznaje kroz različite sustave postane i sastavni dio drugih javnih politika. Jer kako ćemo mijenjati određene aspekte života pojedinaca ako nismo uzeli u obzir da i okoliš, promet i drugi faktori utječu na njihovo zdravlje. To nije nova stvar. To je nešto što je već implementirano u mnogim državama i prepoznato kao vrlo važan moment, a to je to zdravlje u
svim javnim politikama. Zdravlje u prometu, zdravlje u okolišu, zdravlje u obrazovanju, zdravlje svugdje i svuda. Međutim, što je u Hrvatskoj jedna, ja bih rekla, nesretna okolnost, to je upravo činjenica, a čini i našu priliku, da još više razmotrimo i preispitamo činjenicu zašto ne radimo stvari u potpunosti dosljedno i kontinuirano. Zašto nemamo, ako smo donijeli neki strateški dokument i određeni aspekti tog dokumenta nisu zaživjeli ili previše koštaju ili nisu imali nikakav učinak, iz kojeg razloga forsiramo obnovu iste mjere, iste aktivnosti, istog aktera? Iz kojeg razloga ne uključujemo druge aktere? Zašto smatramo da je potrebno djelovati na samo jedinstven način i držati se resora zdravstva? Ta strategija koju ste spomenuli je ujedno i jedna naznaka promjene paradigme koja bi zasigurno, možda ne bi riješila ove probleme u zdravstvu, ali bi zasigurno doprinijela tome da postoji the bigger picture. Hvala vam i ja se zahvaljujem zapravo svim panelistima. Vjerujem da je vama bilo zanimljivo i inspirativno i pozivam vas da u nastavku današnjeg dana uhvatite svakog od njih možda za nekakav razgovor, za nekako dodatno pitanje. Oni će biti ovdje pa ih možete u neformalnom dijelu isto zaustaviti i nastaviti s njima suradnju, odnosno razgovor. Hvala vam svima još jedanput i hvala vama na strpljenju. Hvala vama.